Evo, gospodine Karamarko, gospođa Grabar-Kitarović po ustavnoj dužnosti podnijela ostavku na članstvo u HDZ-u. Pismo se i vama zahvalila. Evo, što vi želite izabrati predsjednici? Pa želim jedan uspješan mandat. Uvjeren sam da će to biti uspješan mandat. Želim da stvari sve ono što su bila predizborna obećanja, kako ih pozvano. Znamo da je uporni radnik sa velikim iskustvom. Uvjeren sam da će dosta to tako i biti. Kako će biti odnos između HDZ-a kao stranke i predsjednice u njezinu? Pa gledajte, ona je danas izašla iz HDZ-a. Ona danas više nije član Hrvatske demokratske zajednice, ona je predsjednik svih građana, vodit će se za njihove interese, a mi ćemo sigurno biti suport, kao što bi trebale sve parlamentarne stranke biti suport tako jedne predsjednice. Naprosto da počnemo svi skupa raditi na boljem životu u našoj državi, u našoj zemlji. Prema tome mi očekujemo i zamah te inicijative nakon naše pobjede na parlamentarnim izborima, jer mi dolazimo sa jednim konzistentnim gospodarskim programom koji će otvarati radna mjesta. Evo, gospodine Karamarko, do prošlog tjedna izabrana predsjednica radila je u iznajmljenom hotelskom prostoru. Je li u kojem iznosu to financirala strana? Mi smo to platili, odnosno platit ćemo. Apsolutno su bili na to prisiljeni iz jednostavnog razloga jer mislim da je vlada trebala izabranu predsjednicu, izabranog kandidata do inauguracije smjestiti u adekvatan prostor koji bi mogla vršiti ove tranzicijske dužnosti. Vjerujte, odnosno ja nisam mogao vjerati koliko zapravo ona ima posla ovom vremenu do inauguracije. Prema tome onda to nije mogla raditi ni doma u privatnom stanu i morali smo pribjeći ovoj mjeri, dakle iznajmljivanja tog prostora. Ona ogroman broj ljudi već sad prima u tim prostorima, razgovara, priprema se, vrše se nekakve kadrovske pripreme, pretpostavljam prema tome. Evo, mislim da je to bilo jedino logično. Zamjeram vladi što nije našla adekvatan prostor. O kojem je iznosu riječ? Oprostite, ako je vlada, i ako se vlada brine za predstavnike koji ima isti komandant, ne vidim razloga da se u tom interregnumu ne pobrine tih 15 dana za kandidata koji je pobjedio na izboru. Evo, nam možete reći u kojem je iznosu? Pa ne znam, ja sam to točno, to bi trebalo priznati naše ljude iz financija, ali sigurno da taj novac mi imamo i moramo naprosto pristupiti. Naravno da je riječ o 45.000 kuna, o 45.000 kuna da je pravo. Ne znam, sam rekao da ne znam točno. Želao bi da sam znao da što je pitao točno broj, ja bi sam malo raspitao to. A recite, podržavate li prijedlog SDP-a da se svima koji su optuženi, dakle dobili pravomoćne optužnice i koji su zapravo dobili kazne na zapravo tijela terete, da li bi se oni trebali kandidirati na izborima? Oni koji imaju pravomoćne presude, apsolutno ne, i to bi svakako podržao, ali pogledajte u njihovim redovima u koaliciji malo razmislite da ja sad ne spominjem jedna, pa ćete vidjeti da su i te kakvi kontroverzni da se sami ne drži ono što mi kaže. Pa gledajte, pitanje je našeg financijskog statusa, jel? Da Bog da nismo morali to raditi. Naprosto, gledajte, stranka se financira transparentno, ali rekao bih i da je količina novca koji pristiže u stranku manji nego što je ikad bio. S druge strane, i državni proračun su nije malo preskočio, pa kasnije se isplatio. Zbog toga smo u 9. mjesecu mjesecu imali kašnjenje osobnih dohodaka za naše djelatnike. Teško su vremeni, naprosto. Nemam komentar, bilo kakav zakon ovdje, neću reći da nam je sjedno, ali mi ćemo pobjediti. Tako mi se uopće nam te rećemo kako će taj zakon izgledati. Mi ćemo naprosto